A Dan hrvatskih knjižnica u Rijeci protekao u znaku 60. obljetnice otvaranja prve riječke dječje knjižnice. U Narodnoj čitaonici Gradske knjižnice Rijeka otvorena izložba Foto vremeplov o 60 godina igre i čitanja. A na top ljestvici dječjih čitanja u ovoj 1955. godini su Robinson, Tarzan, Vinetu... 1955. otvorena je dječja biblioteka Sušak. Nove generacije korisnika i knjižničara, novi prostori i nazivi. A sada već i dječji odjel Stribor slavi 21. rođendan. Dječja knjižnica Stribor naprosto živi punim svojim životom, daleko od one zamisli kakve ljudi obično imaju o knjižnicama. Svi koji su ikad bili u Striboru znaju koliko je ta knjižnica košnica, kreacije, svega što djeca mogu proizvesti, dobrog druženja, prijateljstava i dobrog raspoloženja. Za poticanje čitanja kod mladih riječke su knjižničarke dobivale i domaća i međunarodna stručna priznanja. One su odavno shvatile da su prve tri godine najvažnije i kod stvaranja navike čitanja, jer i sada i za 60 godina, na papiru ili s ekrana, čitati se mora.